Iz kulture definitivno, drage moje dame i poštovana gospodo, najomiljenije zapravo rubrika Meni osobno. Što se tiče Vekerice VTV televizije, naše smo goste najavili na samom početku ovog prijepodnog druženja. Pričat ćemo o jednoj nagradi koja je 4 godine, koliko već zapravo traje, a narodski bi se reklo pustila korenje, odnosno primila se i čak što više postala priznata, postala poznata i ono što je možda i najbitnije, dala taj vjetar u leđa brojnim mladim književnicima, odnosno onima koji su bili do sad laureati i onima koji su se prijavili pa su imali nekakvo očekivanja. Siguran sam da će tome tako biti i u doglednoj budućnosti. Pričamo o mladom Krleži, a kad kažem mladi Krleža, kažem nakladnička kuća Modernista, kad kažem nakladnička kuća Modernista, onda kažem i Robertino Bartolec, koji je ovoga puta u društvu sa mnom u studiju sa zadnjim dobitnikom ove prestižne definitivno nagrade, a on je već primijećeni, zamijećeni Luka Vinter, od kojeg u doglednoj budućnosti možemo mnogo toga očekivati. Gospodo, prije svega lijep pozdrav i dobro nam došli. Dobar dan. Bog daj. Kratko i jasno, jel da? Robertino, mladi Krleža s onom jednom osnovnom idejom isticanja onih koji možda ne bi dobili priliku tako jednostavno, ipak se to pokazalo ne samo kao pun pogodak, nego stvarno kompletna priča. Točno, da, zapravo nikad nisu imali priliku. Neobično je za Varaždin tako snažan grad što se tiče kulture, umjetnosti, kreativnosti, da u svojoj, ne samo bliskoj povijesti, nego općenito povijesti nije imao neki natječaj koji bi suportirao darovite, talentirane spisatelje, tu kulturu čitanja, kulturu spisateljstva i naravno mi smo prije 4 godine, već pune 4 godine traje taj natječaj, odlučili, namjerili i evo čini se da žanje sjajne rezultate taj natječaj, da mora biti nešto što će koncentrirati novi val intelektualaca, novi val spisatelja u Varaždinu i samo u Varaždinu, naravno u Varaždinskoj županiji, Međimurskoj županiji, zato je i mladi Krleža u naslovu tog natječaja i spajamo pisce iz Međimurja i Varaždina, jer na mlade uvijek treba računati na ova izazovna vremena. 4 godine traje, 4 sjajna autora smo promovirali. Evo, mogu ih ukratko ovoga knjigama predstaviti do Luke. Dakle, prva pobjednica je bila Kristina Slunski, odlična zbirka poezije i Kristina se nametnula tokom ovih godina kao afirmirana autorica i znanstvenica što se tiče književnosti. Filip Svetec sa briljantnom knjigom kratkih priča. Ivan Goran Žunar, prošlogodišnji pobjednik, jubilarni što se tiče Miroslava Krleže, to je prošle godine bila 130. godina od rođenja Varaždinca Miroslava Krleže, dakle njegova knjiga. I ove godine posebno mi je drago da se radi o dramskom rukopisu, jer on ima, znači, posibiliteta ne da bude samo čitan kao knjiga, nego da bude i igran. Teatarski ovaj rukopis ima mogućnosti da bude i prezentiran kao radio, drama i daj Bože, nikad se ne zna, možda kao nekakav video filmski uradak. Luka Vinter, 2 kćeri svojih roditelja. Lijepo ste ovo rekli, da, nametnuo se nacionalno ovaj naš natječaj, on je nacionalno relevantan i to dokazuje baš i u kratkom roku, od samo 4 godine, ova knjiga Ivana Gorana Žunara, znači svake godine Društvo hrvatskih književnika na Dan hrvatske knjige, to je 22.4. rade manifestaciju Dan hrvatske knjige i rade rekapitulaciju 365 dana što se desilo, vrlo strogu rekapitulaciju što se desilo u hrvatskoj književnosti. Taj uzak, iznimno uzak broj knjiga ušla i ova knjiga, naša, znači pobjednička knjiga Ivana Gorana Žunara kao jedno od najboljih prošlogodišnjih izdanja hrvatske uopće publikacijske scene. To je dokaz da znamo što radimo, da dobro radimo. Moram tu reći, važan je za te dobre rezultate i naš žiri. Taj žiri je mirne duše, to mogu reći, ako analiziramo sva prosudbena vijeća u hrvatskim književnim natječajima, najbolji. Uz moju malenkost u žiriju je svake godine sad i naša prva pobjednica koja u međuvremenu je doktorirala književnost. Ona je doktorica književnosti, Kristina Slunski, a doktorirala na temi književnost za djecu i mlade. Dakle, adekvatno imamo znanstvenika u samom žiriju.
Tu je ove godine bio u tom jednom supervizijskom elementu i Vid Balog, dakle član Društva hrvatskih književnika, predavač na Akademiji dramskih umjetnosti u Zagrebu i pisac predgovora, sjajan pisac predgovora u ovoj knjizi i uvijek imamo savjetničku ulogu prošlogodišnjeg pobjednika, a to je bio Ivan Goran Žunan, za koji smo sada rekli da je napisao jednu od najboljih knjiga ove godine. Dakle, sjajan prosudbeni žiri i donio je pravu odluku, to je bio Luka Winter za ovu godinu. Luka Winter definitivno, bilo je samo pitanje vremena i odnosno bit će pitanje vremena svako malo u nekoj doglednoj budućnosti kada će ponovno opet iskočiti njegovo ime, s obzirom na njegovu kvalitetu rada i pisanja. Luka, za početak, tek 2 knjige, a sva svjetla pozornice na tebi. U koliko zapravo? 2 godine? Otprilike 2 godine. Reci onaj klik koji se dogodio sa prvom knjigom kad si izašao van, kakva su zapravo bila očekivanja, hoćemo malo opisati onaj prvi uradak. Za početak ja bih volio napomenuti da najteže pitanje koje pisca možete pitati je zašto? Ne. A koliko ti je trebalo da tu knjigu napišeš? To nije bitno, jel da? Pa ne, to je jednostavno pitanje na koje je nemoguće dati odgovor. To je pitanje jer jednostavno knjiga se piše cijeli život. Svaka knjiga. Do onog trenutka kada je izdana. Jer kada mene za prvu knjigu, budući da si spomenuo prvu knjigu, kad su me pitali, a koliko ti je trebalo da ju napišeš? I dobro, datumski znaš otprilike. Što, kada ja sad velim, meni trebalo 2 tjedna, 2 mjeseca, 2 godine, ja uvijek velim, trebalo mi je 24 godine. Dobro, okej. Koji shvatili, jel da? Jasno. Znači, to je prvo pitanje, evo pa aludiram sad na publiku da to razumiju. Prvo, kolege novinari, nemojte ga pitati koliko mu treba da napiše knjigu, ali za ovom prvom je stvarno bila odskočna daska. Pa da, mislim, za prvu knjigu još k tome izdate u vlastitoj nakladi. Evo ovim putem i zahvaljujem mom dragom prijatelju Zdravku Grabušiću koji je velikodušno se tu isprsio da je štampa i svima naravno ostalima koji su sudjelovali u štampanju te prve knjige. 560 primjeraka štampano, u manje od godinu dana prodano. Mislim da je to, pa ajmo, bez lažne skromnosti reći, neki uspjeh. Tako da... Još pogotovo na početku. Priličan uspjeh za hrvatsko izdavaštvo. Pogotovo definitivno. I onda je naravno to već bilo, sigurno sam da nije sad to bilo, nisi bio ponukan ovim uspjehom da ti pišeš, da pisao bi ti dalje, da si vrlo vjerojatno prodao i jednu, jel da, jer to je naravno onaj poriv koji je u tebi. Došlo je do 2 kćeri svojih roditelja, po čemu se i koliko zapravo razlikuje Luka Winter u onom prvom izdanju, koliko u ovom drugom? Da. Prva knjiga, evo, tko je čitao, tko nije, napomenut ćemo. To je roman koji je, prva knjiga je roman, znači Živi ljudi, to je roman koji je pisan u prvom licu, gdje je općenito objašnjeno neko moje viđenje svijeta, suvremenog društva, politike, mladih naravno. Općenito znači obuhvaćene su sve teme tu. I možda je to čak jedan ovako, ako se ne čita predano, možda je čak to jedan, kako bih rekao, konglomerat dijela koje će u budućnosti nastajati. Sjeme je tu, a dalje treba samo iščitati, jel da? Otprilike. Dramska priča, posljednje knjige, Zapala je za oko stručnom ocjenjivačkom tijelu. Može malo o tematizaciji za one koji još nisu, friško je, pa možda nisu imali prilike pročitati, o čemu se radi okvirno. Da. Znači, glavne protagonistice drame su 2 kćeri svojih roditelja, kao što i naslov govori, odnosno 2 sestre, mlađa i starija, Alberta i Mauricija. Albus na latinskom znači bijelo, Mauri na grčkom znači crno, što predstavlja tu jedan dualizam, možda malo na prvu loptu zvuči ovako i infantilno na neki način, ali
nije niti Alberta toliko apsolutno bijela. Niti je Mauricija apsolutno crna. Obje su sive, da kažemo to tako. Možda je Mauricija malo tamnije siva, Alberta malo svjetlije siva, ali tu zapravo nije riječ o dvije djevojke. To je parafrazirano, da tako kažem, tu dvije vrste, uvjetno rečeno, mladih ljudi u suvremenom društvu. Znači, postoje ljudi koji teže k nekoj budućnosti, kojima, ja se uvijek na to, ja sam tradicionalist po svom uvjerenju, tako je. I smatram da, znači, čovjek bez tradicije ili narod bez tradicije, bez kulture, ne može se smatrati čovjekom ili narodom. To je osnovna razlika između ljudi i životinja. Znači, Alberta, to se kasnije, u kasnijem dijelu drame vidi prema njihovim odabranicima kakvog koja traži. Ona ipak traži neku tradicionalnu vrijednost. Naravno, kao i kod svih ljudi u današnjici postoji ono, prvo je Bog sebi bradu napravio, kako bi se reklo. Ne, da se probijemo. Ima tendenciju ka uspjehu. Znači, ona je ambiciozna, ona je radnik, da se tak izrazim. Trudi se, naravno, trudi se. I na kraju drame, dobro, to će čitatelji procijeniti sami uspjevali ili ne. Dok Mauricija za svoje greške uvijek traži drugog krivca. Ne za svoje greške, nego za svoje neuspjehe, pardon, krivo sam se izrazio. Za svoje neuspjehe uvijek traži drugog krivca. Je li manipulator ona? Pa nije manipulator. Ona je u stvari manipulira sama sobom. Ona prvo sebe uvjerava u nešto što ona želi da je istina, a nakon toga pokušava i ostatak, da tako kažem, uvjetno rečeno, svijeta uvjeriti da je to istina. Nek pročitaju definitivno, s obzirom na veliku pažnju koja je polučila ova knjiga, postali već nekakvi dogovori, evo rekao je Robertino malo prije, moguće je neka radiodrama, moguće na kraju krajeva da dodijeli nagrade. U parku Velika Graba odigran je jedan komad. Anđela i Teja su odigrali jedan vrlo lijep insert iz samog uvodnog dijela drame. Ja sam čak rekao da je to na neki način foršpan, ono što bi trebali očekivati, jer svaki dramski rukopis naprosto prirodno očekuje da bude teatralno, kazališno, prije ili kasnije uprizoren. I ja sam potpuno uvjeren da ovaj tekst, jer Luka na način na koji je postavio, intonirao samo tu dramu kroz tri čina, to je tročinka, i radnja se zbiva u tri vrlo kratka i bliska vremenska perioda, naprosto zaziva involviranost i maštu redateljsku, tako da ja zbilja očekujem realizaciju teatarsku tog teksta i mislim da bi to bilo vrlo, vrlo važno prije svega da se vidi. Jer ako mogu napraviti nekakvu sintezu ovog što je rekao Luka, ono što povezuje i žive ljude i ovu drugu knjigu, naprosto leitmotiv je to da Luku interesira hrvatski svagda. Dakle, on je aktualan autor i njega zanima recentno i kurentno i to kroz svoje spisateljstvo i sjajno artikulira. U jednom kratkom predgovoru, ali vrlo moćno, Vid Balog ove knjige, citirao u jednom dijelu da opiše i da naznači vrijednost Lukinog spisateljstva, nadovezao se na Šekspira. Na onu jednu misao Šekspira da je nama, ljudima, piscima, prije svega autorima, važno da zrcalimo vrijeme u kojem jesmo i da napravimo otisak i utisak trenutka. Zanimljivo, to je sve pod kapom Mladog Krleže, Miroslav Krleže ovaj natječaj. Jako mi je zanimljivo da je to baš spomenuo Šekspira u tom opisu Luke Wintera i ove knjige, Vid Balog, jer nakon dugo vremena, kad Miroslav Krleža nije smio pisati, to je ono razdoblje Endehazije, dakle on zapravo bio pod embargom i nije mogao javno istupati, pisati uopće postojati kao intelektualac, 45. prvi put objavljuje nakon dugo vremena svoj tekst u Republici i taj tekst se zove Književnost danas
i upravo zaziva da se vratimo Šekspiru. Upravo na ovu rečenicu koju je spomenuo sam Vid Balog u ovoj knjizi i progovara Miroslav Krleže iz pozicije Šekspira: treba civilizaciji skinuti masku i progovoriti o ukletoj zbilji. Kraj citata. Kako Krležinog, tako i Šekspirovog. I to je ono što ova knjiga nudi i opisuje. Naravno, vrlo lukavo spisateljski, kontrastno zbog suspensa, Luka je postavio te dvije sestre kao dualizam, kao polarno, apsolutno različiti. Na prvu. Čak i na prvu imenom. On je prelukav pisac, on je kako razvija tu svoju radnju, naravno, taj odnos je puno kompleksniji, ali on zapravo pokazuje punu kompleksnost Hrvatske danas. Jer nije ovo samo, iako mi naziremo kroz radnju, nigdje se ne spominje, ali naziremo kroz radnju da je ona koncentrirana topografski u ovaj naš kraj, ali to može biti i obitelj iz Zagreba, iz Dubrovnika, iz Splita, Zadra, univerzalno je... Čak i globalno. Da, bilo koje grada, bilo koje sredine. Danas čak i globalno, apsolutno. Jer globalno sam selo na kraju. Na kraju krajeva, da. Za sam kraj, evo, Luka, sad smo dobili taj nadimak. Siguran sam da će biti još vremena i prostora za promociju ovog dijela. Ne žuriti se nikuda, vidjet će hrvatska literarna javnost da li si hiperproduktivac, pa svaki godinu dana nešto, ili možda čak i u nekom kraćem vremenskom periodu, ili se nešto kuha trenutačno u tvojoj glavi. Siguran sam da materijala zapravo uvijek ima. O čemu voliš progovarati, što voliš tematizirati. Pa što možemo očekivati od tebe? Tvoja promišljenja, koje su tvoji sljedeći koraci aktivnosti? Pa sprema sam možda jedna varaždinska drama koja će biti možda malo ovako i politička drama. Relevantno. Ali nećemo, za sada ćemo ostati na tome što smo rekli, ali volio bih spomenuti ovako jednu važnu stvar što se tiče općenito umjetnosti, nebitno bila ona likovna umjetnost, dramska umjetnost, izvedbena književnost ili bilo koje druge sorte. Moj je stav prema tome da umjetnost apsolutno u svakom slučaju i pod bilo koju cijenu mora biti socijalno osviještena. Znači larpurlartizam. Teško. Ne ide. Vrlo lijepo, nabudalo rekao Luka, jer to je i temeljna, bazična, fundamentalna intencija bila ovog natječaja. Zato smo i koristili u naslovu Krležu da zapravo treba zbilja progovoriti i socijalno i moralno, s moralnom vertikalom o vremenu u kojem jesmo, i drago mi je da autori koji svi su polučili laureatski status kroz ove 4 godine imaju tu vertikalu u svojem spisateljstvu, a također pogotovo Luka u ovom dramskom rukopisu. Ako mogu za kraj, prije nego pozovem autore, natječaj je otvoren. šalju svoje tekstove, evidentno nagrađujemo i plasiramo snažno te autore. Moram se zahvaliti općini Stračinec, vrlo lijepo su nas ugostili, organizacija je bila vrlo lijepa, ne zaboravimo, to je bio najtopliji dan, 26. Gospodin Petrović je bio tamo, bilo sjetila se žega taj dan, ali odradili smo za umjetnost sve na pravi način i autori, šaljite svoje tekstove, pokažimo da zbilja Varaždin je sredina gdje raste najbolja danas literatura u Hrvatskoj. Kratko i jasno, gospodo, hvala vam na gostovanju. Luka, čestitke još jednom na dobivenoj nagradi. Lijepo. Ovogodišnja dodjela književne nagrade Mladi Krleža održana je u općini Stračinec u parku Velika Graba. Ovu poticajnu i vrijednu nagradu primio je mladi, već primjećen autor Luka Vinter. Već 4. godinu za redom nakladnička kuća Modernisti iz Varaždina uspješno provodi prvi na području Hrvatske oformljeni natječaj za mlade spisatelje s područja Međimurske i Varaždinske županije Mladi Krleža. Ovaj za mlade literarne kreativce nadasve važan natječaj pokazao se relevantnim i na višim razinama književnih nagrada. Naime, prema riječima Robertina Bartolca, vlasnika nakladničke kuće Modernist, prošlogodišnji je dobitnik ove nagrade, Ivan Goran Žunar, bio uvršten kao autor uskog kruga odabranih naslova koje su odabrali članovi Hrvatskog društva književnika u sklopu Dana hrvatske knjige. Međutim, ove godine Luka Vinter, autor iz Sračinca, i drago mi je da predstavljamo ovu nagradu i dodjeljujemo nagradu u samom Sračincu, napisao je sjajan dramski tekst
dvije kćeri svojih roditelja, dakle drama u 3 čina i jest upravo na onom krležijanskom tragu. Dakle, drama opisuje jedan svagdan jedne obitelji, recentno, aktualno djelo opisuje ono što proživljava svaka obitelj, ne samo Međimurske i Varaždinske županije, nego općenito i Hrvatska. Čak bih mogao reći da su i mnoge globalne teme dodirnute u ovom rukopisu. Ovogodišnji laureat Luka Winter tek se nedavno predstavio javnosti svojom knjigom Živi ljudi, objavljenom protekle godine. Posljednja drama, dvije kćeri svojih roditelja, svakako ga je potvrdila kao mladog autora od kojih se može mnogo očekivati. Izdao sam već roman Živi ljudi, znači to je bilo u vlastitoj nakladi. Evo sad sam prijavio sam se na natječaj Mladi Krleža, gdje se dodjeljuje nagrada za mladom piscu, bez obzira znači, na žanr, na vrstu djela, bila to drama, bio to roman ili nešto takvo. Poezija nebitno. Evo, iznenadilo me malo to da sam dobio tu nagradu koju izdaje nakladništvo Modernist. I evo, danas imamo promociju, dodjelu nagrade i nadam se da će svima skupa, odnosno vjerujem da će svima, jer ko se nada prepušta stvari slučaju. Ja vjerujem da će svima skupa nama biti lijepo, edukativno i da ćemo oplemenjeni novim iskustvima otići s ove promocije. Luka Winter ovom knjigom krležijanski odvažno poentira ahilove točke ovog društva i nacionalnog korpusa i što je najvažnije kroz priču jedne uobičajene, potpuno karakteristične hrvatske obitelji koja može biti iz Sraćinca ili iz Varaždina ili iz Zagreba ili iz Dubrovnika. Postojan je tu jedan dualizam između te dvije kćeri svojih roditelja, odnosno dvije sestre Alberte i Mauricije. Znači Albus na latinskom znači bijelo, Mauri na grčkom znači crno. Zapravo te dvije sestre, ta dva motiva, to je, kako bih rekao, slika današnjice, ali nisu to zapravo dvije cure. To su dva različita svijeta mladih, koji su naravno tu malo i pojednostavljeni, kako bismo mogli napisati dramu da bi to bilo izvedivo na sceni i da bismo glavne motive koji su tu i glavne poruke poslali izvedbom. Evo, izvješće i mlade dame, akademske glumice Anđela Žužul i Teja Harčević, izvješće nekoliko scena iz te drame, pa vidjet ćete. Na dodjeli nagrade, održanoj u parku Velika Graba u Sraćincu, prisustvovao je i Vid Balog, autor predgovora knjige. Imao sam sreću upoznati mladoga Wintera, pisca kojemu već druga nagrada ide u ruke za njegove dosta rane radove. Fasciniran sam njegovim mogućnostima i da je sam sebi, a i svima oko sebe nametnul kriterije i dramskog i ovog romanesknog smjera koji su impresivni. I gledajući to, ja ne mogu reći da vidimo stvaranje novog pisa, nego da vidimo izgrađenu osobnost jednog mladog čovjeka koji zna kojim smjerom ide, kojim putem kroči i da od njega sazrijevanjem možemo očekivati zbiljan čuda. A pogotovo me veseli jer je to u ovom kvartiru Hrvatske koji mi je toliko na srcu, a upravo tu su uostalom i prvi kajkavski prvotisci tiskani, ne i dekretum, ne i kronika Pavla Vramca, tako da je još jedan u nizu velikih književnih dosegnuća upravo ove varaždinske okolice i svega kaj sjever Hrvatske predstavlja. Ovome dodjelom i službeno otvoren novi ciklus ove književne nagrade, sve popularnije među mladim spisateljima i piscima, kojih, sudeći po sve većem broju prijavljenih radova na ovom području, ne fali.